Danas sam u Hrvatskom parlamentu organizirao okrugli stol na temu 3 godine pandemije, što smo naučili, sa našim eminentnim hrvatskim znanstvenicima. Akademik Miroslav Radman je poslao dakle svoje mišljenje koje smo pročitali. Ovdje s nama je akademik Pavelić, profesor doktor znanosti Gordan Lauc, profesor doktor znanosti genetičar Lošo, biokemičari, kemičari, patolozi, i svako je iz svoje dimenzije one struke rekao što se to događa. A događa se puno toga, događa se to da su nam oduzimali temeljne slobode, da su ljude prisiljavali na cijepljenje, na perfidno ili manje perfidno, i da su vladajući poduzimali mnoge mjere koje nisu bile logične, poput COVID potvrde i lockdowna. Sada molim prvo da nam se obrati profesor doktor znanosti Gordan Lauc, a onda poslije njega akademik Pavelić.